Lijep pozdrav, poštovani gledatelji, dobrodošli u Otvoreno. Hrvatska vojna pomoć Ukrajini premašuje vrijednost od 200 milijuna eura. Novi je paket predstavljen tijekom posjeta vladinog izaslanstva Kijev. O obrani i obnovi Ukrajine za nekoliko će se tjedana razgovarati i u Hrvatskoj. Dubrovnik će biti domaćin samita Ukrajine i zemalja jugoistočne Europe. Nakon što rat završi, razminiranje će vjerojatno potrajati desetljećima. Veliku ulogu na tom polju već ima hrvatska tvrtka Doking. Do kraja će godine u Ukrajini biti aktivno njihovih gotovo 70 namjenskih robotskih sustava. Gosti večerašnjeg Otvorenog su Gordan Grlić Radman, ministar vanjskih i europskih poslova. Dobar večer. Profesor doktor Goran Bandov, Sveučilište u Zagrebu. Dobar večer. Te Damir Trut, ravnatelj ravnateljstva civilne zaštite. Dobro večer. Gospodo, dobran večer, dobrodošli u Otvoreno. Uz napomenu našim gledateljima da će se tijekom emisije iz Kijeva uključiti Gordan Pešić, član uprave Dokinga. Ministre, profesore Bandov, prije nego prokomentiramo jučerašnji posjet vladinog izaslanstva Kijevu, bilo bi zanimljivo da nam svako sa svoga motrišta kaže kako ocjenjuje trenutačnu situaciju u Ukrajini. Evo, s obzirom da sam bio jako puno puta u Ukrajini i premijer, ovo je premijerova treći posjet nakon ruske agresije, a ja sam isto bio i prošle godine i bio je i gospodin Trut sa mnom, da postoji više aspekata koje možete vi zapravo uočiti ili zapravo analizirati. Prije svega vožnjom vlakom, sve je to normalno, nije bilo uzbuna, vožnja gradom, Kijevom, dakle odvija se gradski život normalno, ali susreti s dužnosnicima sada prvi put nakon sveobuhvatne rekonstrukcije vlade od 2019. godine mi osjećamo njihovu zahvalu, osjećamo snagu, sigurnost i optimizam, pogotovo kada dolazimo iskazati solidarnost, pružiti naravno ponovno uvjeravanja u našu pomoć i podržati njihovu pravednu borbu za slobodu. Profesor, odužio se ovaj rat? 930. dan. Mnogi su procjenjivali da će ovaj rat biti puno, puno, puno kraći. Bilo je naravno i onih koji su prognozirali puno duže vrijeme, ali mi govorimo o 930. danu. Ukrajina je u ratu. To ostavlja posljedicu na društvo. Ali ono što je isto bitno, kada se nalazite u toliko dana rata, na neki način ga prihvaćate kao svoju realnost, s njim počinjete živjeti, što je moguće i onda dodatna opasnost, jer na neki način to bombardiranje, više ne idete dolje u sklonište, nego živite s njim i nekako očekujete da će vas i ovaj put promašiti, nekada to ne bude tako. Sigurno je puno izazova još pred Ukrajinom. Ne vidimo u ovom trenutku da mir se približava. Svi se to nekako možemo nadati tim nekim pregovorima. Postoje neke naznake da se sva ova sada eskalacija koja se događa na terenu u konačnici vodi k tome da bi jedna i druga strana se dobro pozicionirale pred pregovore. Ali znate, o tim pregovorima se puno razgovara, ali nikako da ih vidimo nekako bliže, da ih osjetimo, da vidimo da se stvarno nešto konkretno na terenu može u tom smjeru usmjeriti. Ali kažem, još jedan put, ova eskalacija koja je trenutno na jednoj i na drugoj strani se događaju, na neki način nam mogu dati jednu sigurnost da jedna i druga strana pokušavaju pred neke pregovore dobro se pozicionirati na terenu. Gospodine Trut, svakodnevno nam iz Ukrajine stižu te ratne slike stradanja, umiranja vojnika, ali također i stradanja civilnog stanovništva, života u skloništima, primjerice. Da, točno je. Strada se na sve strane. Rat je uvijek zlo koje donosi veliko stradanje kako vojsci, ali isto tako i civilima koji se nalaze u ratnom području. Evo, Republika Hrvatska što se tiče i jednih i drugih pomaže, što je zaista lijepo i što kroz ravnateljstvo civilne zaštite pruža pomoć u vidu i slali smo nekoliko konvoja pomoći prema Ukrajini, pa isto tako prihvatili raseljeno ukrajinsko osoblje ovdje u Republici Hrvatskoj. U ovom trenutku imamo negdje oko 28.000 Ukrajinaca, raseljenog ukrajinskog osoblja pod privremenom zaštitu u Republici Hrvatskoj. Od
toga direktno ravnateljstvo civilne zaštite skrbi o 5000 kroz pojedinačne smještaje, kolektivne smještaje. Ovo ostale su u privatnim smještima, ali isto tako koriste jedan od vidova zaštite koja je moguća. Gospodo, hvala vam za sada. Nažalost, hrvatska veleposlanica Anica Džamić, jedna od rijetkih zapadnih diplomatkinja koja je itekako osjetila ruske napade i boravak u skloništima, a od početka rata do danas nije napustila Ukrajinu, nije večeras mogla uživo sudjelovati u Otvorenom, no ipak ćemo imati priliku čuti njezina razmišljanja. Poslije podne smo s veleposlanicom uspostavili videokontakt te je upitali zašto je odlučila ostati u Ukrajini, dijeliti svakodnevicu s Ukrajincima. Odlazak za mene nikada nije bila opcija, niti u jednom trenutku. Naime, nisam osjećala strah, a uz to uvijek sam razmišljala kako mogu ostaviti ljude u nevolji. Tu mislim prvenstveno na hrvatske građane koji su nam se obraćali i tražili evakuaciju, ali i brojni Ukrajinci od nas su zahtijevali isto. Učinilo mi se toliko prirodnim da ostanem uz ljude i uz ovu zemlju. I sama sam imala iskustvo rata, našeg domovinskog rata. Tek kasnije sam postala svjesna da kada bih otišla, otišla bi i Hrvatska. A jedna smo od rijetkih zemalja u najnovijoj europskoj povijesti koja se susrela s takvim iskustvom. Kako onda ne biti empatičan? To je bilo uvijek moje pitanje. Rat u Ukrajini ulazi u treću zimu. Veleposlanicu smo upitali kada je rat počeo, je li bilo za očekivati da će ovoliko dugo potrajati? Kako na to gledaju sami građani Ukrajine? Kada je rat započeo, svatko je vjerovao da će trajati kratko. Dovoljno kratko da se za tjedan, dva ili mjesec svi opet vrate kući i da život opet počne teći. To se međutim nije dogodilo. Rat se nastavio, zahvaćajući sve veći broj područja i ljudi. Danas je 932. dan rata, no ja bih naglasila i 932. noć. Jer ovdje u Kijevu noći znaju biti čak teže od dana. Raspoloženje među građanima varira, ovisno o regijama koje su žešće na udaru ili rijeđe, ovisno o vijestima koje dolaze s bojišnice, ovisno o tome je li koji član obitelji na bojišnici. Uopćeno govoreći, možemo reći da se osjeća neka vrsta zamora, ali i zabrinutosti, posebno zbog nadolazeće zime. Naime, zbog sve žešćih napada na energetska postrojenja, uništena je infrastruktura, što može rezultirati zimom bez grijanja. Važno je reći da se na rat ne možete naviknuti, ali se možete ratnim okolnostima prilagoditi. Ipak, i za to prilagođavanje potrebna je nada da će rat završiti i to što prije. I na kraju bit će zanimljivo čuti i to kako veleposlanica sagledava mogući utjecaj diplomacije na tijek rata, što govore iskustva upravo iz hrvatskog veleposlanstva u Ukrajini. Postavljate ključno pitanje. Općenito je mišljenje da u ratu diplomacija šuti, da rat isključuje diplomatsko djelovanje. Tako je možda u samom početku rata, međutim, ubrzo se počinje ulagati napori kako bi se uspostavio mir. Svaki ratni sukob do sada završio mirom. Mirom uspostavljenim kao rezultat pregovora. U vrijeme rata diplomacija, bolje reći diplomatski predstavnici, mogu učiniti puno. S jedne strane mogu informirati institucije svoje zemlje o stvarnom stanju kao i o potrebama stanovništva i države. Položaj svake zemlje nije jednak, to je poznato. Oni s većim utjecajem mogu se upravo putem diplomatskih predstavnika uključiti u traženje, a u konačnici i pronalaženje mira.
Ministre, veleposlanica Džamić jučer je bila u pratnji Hrvatskog vladinog izaslanstva. Uz premijera Plenkovića bili ste prisutni vi, ministar Fuchs i ministar Fabijan. Potpisani su određeni memorandumi o suradnji na području pravosuđa, tehnologije i znanosti, ali je i predstavljen novi paket pomoći. Kad govorimo o tom novom paketu pomoći, možete li tu malo biti konkretnije što se sada priprema iz Hrvatske za Ukrajinu? Možemo sad govoriti recimo o jednoj novoj generaciji ili 11. paketu pomoći, što je zapravo samo jedan u nizu pomoći koje je hrvatska vlada od prvoga dana angažirano šalje, sudjeluje u pomoći Ukrajini. Ne postoji niti jedan segment, niti jedno područje koje Hrvatska nije pokrila. Ja bih ovdje zapravo pošao od onog najvažnijeg, recimo, teze Hrvatska zašto? Hrvatska kao žrtva agresije, Miloševića, velikosrpske agresije, najbolje pozna situaciju i najbolje zna kako pomoći i što treba zapravo u datom trenutku učiniti. I tu smo prepoznati kao zemlja koja istaknuto može, ne bih rekao, pod navodnicima monopolizirati u smislu znanja i ekspertize. Drugo je, drugo je pristup, pitanje poštivanja međunarodnog prava. Međunarodno pravo mi je ugroženo, ono je destabilizirano, ono je prekršeno. Mi ne možemo živjeti zapravo, htjeti stabilnost, a živjeti zapravo u dva paralelna svijeta. Ne može biti paralelni svijet agresija i svijet na kojem počiva međunarodno pravo, svjetski poredak. Prema tome, Hrvatska koja je upravo uspjela reintegrirati, dakle, mirnom reintegracijom, prije svoga osloboditi vojno-redarstvenu akciju, kasnije mirno, upravo je primjer kako se može, znači, ići u pravcu znači mirne reintegracije, a povratka okupiranih područja pod integritet, pod vlastitni integritet. To želimo naravno i Ukrajini, i zato imamo najviše razumijevanja da poštujemo teritorijalni integritet Ukrajine i na tome inzistiramo. Treći aspekt je važan. Kao članica Europske unije, kao članica NATO-a, i snažno smo upravo angažirani djelovati kao globalni akter i tražiti zapravo koaliciju voljnih. Jer ovdje kada netko govori o tome kako će, na koji način, što je Putin rekao, ovo ili ono, je li se uključujemo svi skupa u neki sukob i tako dalje. Mi zapravo, Putin može govoriti što god hoće, ali ono što je važno, mi trebamo odgovarati na način traženja partnera kako bismo izolirali Rusiju kao zemlju koja narušava mir i koja krši međunarodno pravo. To je zapravo naše poslanje, naša misija kako bismo ovaj svijet učinili održivim. I kada govorimo o miru, uvijek treba govoriti o ne bilo kakvom miru, o pravednom miru. Pravedni mir koji također zahtjeva i kažnjenje ratnih zločina. Jasno. Profesore Bandov, ako se ne varam, premijer Plenković je već 3 puta za vrijeme ratnih sukoba bio u Ukrajini. Kijev također posjećuju i drugi zapadni čelnici. Kako vi gledate na te diplomatske posjete i na te poruke diplomatske koje se šalju upravo iz Kijeva? Je li Kijev i ti posjeti ipak nešto više od, recimo to tako, puke platforme za slanje prigodnih određenih poruka s terena, fotografiranje sa Zelenskim? Dobro, ja mislim da se naravno radi prvenstveno o jednoj jasnoj, simboličkoj, ali vrlo jasnoj i strateški promišljenim geopolitičkim podrškama Ukrajini. Znači, gledajte, to ima više dimenzija, to je definitivno. Cijeli zapadni svijet Ukrajini pomaže prvenstveno tehnički, humanitarno, to su bile prve akcije, a onda i vojno. Ove, kako smo ih sad već na neki način možda i nazvali, znači simboličke geste, one su izrazito bitne. One su izrazito bitne jer se s njima šalju vrlo jasne poruke. Mi se nalazimo u jednom geopolitičkom preslagivanju. Jedno od tih polja geopolitičkog preslagivanja jeste Ukrajina i tu je dosta bitno tko je na kojoj strani i na koji način. Svaki političar, svaki državnik koji je došao u Ukrajinu vrlo jasno je poslao signal
gdje je zapravo njegova država, gdje je njegovo društvo. I kažem još jedan put, to je simbolička gesta, mm-hmm. ali izrazito bitna. Dvije rečenice samo, ministre. Samo znam, u redu slažem se naravno ovo sa gospodinom Bandovim, simbolička gesta, ali ona nastupa zakašnjeno. Ja bih se vratio, doista mi moramo pohvaliti našu vladu, našu dosljednost, našu konzistentnost. Predsjednik vlade Andrej Plenković je bio jedan od prvih političara koji je 2016. godine, da li 2016. kada nitko nije imao dovoljno hrabrosti posjećivati Kijev, on ga je posjetio. I tada je bilo raznih primjedbi, je li trebao, nije trebao, ali vi ste imali 2014. godine zauzimanje Krima. Vi ste imali zapravo u tim situacijama, niste imali krimsku platformu. Znači imali ste normandijsku format gdje su bile uključene četiri zemlje, čak i bila je Rusija. Imali ste isto tako trilateralni skupina, tako, istoku gdje je bila Rusija. Tek 20. do 21. se posvećuje, znači, pitanje Krima. Osvješuje se krimska platforma kako bi stalno bila u fokusu onih koji bi kontinuirano vodili proces ponovnog reokupacije ili deokupacije Krima u teritorijalni integritet, suverenitet u Ukrajine. Tako da mislim, naš angažovan je bio snažan, znači nije bilo simboličan, jer mi smo gore došli konkretno sa vojnom, sa pomoći paketom za razminiranje 5 milijuna eura, 4 milijuna eura, energetska sigurnost i tako dalje. To su bili, vi ste sada pokazali dva ugovora sporazuma koja su vrlo konkretna. Mi smo 2016. godine osnovali radnu skupinu kako bismo jačali bilateralne odnose, a premijer Plenković je tada potpisao 2022. godine i ovaj akcijski plan o jačanju bilateralnih odnosa. Gospodine Trut, evo, ministar vanjskih poslova je spomenuo suradnju na polju razminiranja. Hrvatsko iskustvo na tom polju već se pokazalo kao vrlo dragocjeno za Ukrajinu. Pa je. Evo, Hrvatska ima iskustvo u razminiranju i to iskustvo već prenosi svojim ukrajinskim kolegama. I prije ovog dijela rata je bila suradnja sa Ukrajinom po pitanju razminiranja, a ona je sad sve viša i sve dublja i sve veća. Tako da osim edukacije, prenošenja znanja, evo rekao je ministar 5 milijuna eura pomoći u materijalnom, znači kupujemo dva stroja, opremu za 70 pripadnika sustava razminiranja, prenosimo znanje, velim, u Ukrajinu. Naš pripadnik ravnateljstva civilne zaštite je u savjetodavnom odboru Ukrajini za razminiranje, tako da u svakom trenutku, velim, ta suradnja u razminiranju je vrlo, vrlo kvalitetna i vrlo velika. Vrlo kratko, ministre, pa idemo u Kijev na nekoliko trenutaka. Ali ovo je doista vrlo važno kad govorim o svakom aspektu. Gospodin Turt je, recimo, tu skroman. Jako puno smo radili, pazite, na školova, edukaciji, važnosti od opasnosti upravo miniranja mlađe populacije. Više od 400 djece, učenika Ukrajine, mi smo zajedno sa civilnom zaštitom i udrugom Hrvatska pomaže, to je gospođa Ljuda Adlešić, su boravili na hrvatskoj obali, ali ne samo ljeti, zimi, nego su educirali. Vi ste imali poseban program edukacije u veteranskom centru u Daruvaru i koliko znam, sada prestoji u rujnu, listopadu također grupa, imate tu novu skupinu tih učenika. To je važno istaknuti također. A da ne govorimo o psihološkoj rehabilitaciji, da ne govorimo isto o ministarstvu branitelja gdje je ministar Tomo Medved, mi već ovdje imamo rehabilitaciju onih koji su ranjeni, koji su invalidi. I u svakom slučaju su program najmogao, gospodine. Tako je, to su važni programi. Ja sam mislio da će biti sljedeće pitanje, ali ministar je otvorio i dobro da je otvorio, ali to je vrlo važno isto tako. Znači, puno djece koja je prošlo rehabilitaciju, ali i edukaciju u Republici Hrvatskoj. Zatim edukatora, oni koji će to raditi u Ukrajini, znači koji će raditi sa stanovništvom, upoznavati ih sa minama, minskim situacijama, sa opasnostima što se mina tiče. Isto tako imamo edukatora, koji je jedan program je bilo za 10 pripadnika Ministarstva unutarnjih poslova. Oni nam sada ponovo dolaze. Imamo jednu
prekrasnu isto aktivnost sa našim roniocima civilne zaštite koji rade edukaciju invalida, veterana rata u Ukrajini, znači onih koji su stradali, koji su sada razvojničeni i u Ukrajini i evo u Republici Hrvatskoj dolaze, uče roniti, znači žive u jednom novom i drugačijem aspektu. Uz ronjenje imaju psihološke pripreme i sve ono što je potrebno za to. Jasno. I ovo što je isto tako ministar napomenuo, i kroz ravnateljstvo civilne zaštite pomažemo i u suradnji sa Ministarstvom branitelja invalidima koji su ranjeni i koji dolaze u naše bolnice na liječenje i onda i na rehabilitaciju. Ministre, molim vas, zadržite misao. Moramo ipak na nekoliko trenutaka ići u Kijev dok ovu sigurnu vezu. U Kijevu nas očekuje član uprave Dokinga, gospodin Gordan Pešić. Gospodine Pešić, čujemo se. Dobro večer, čujemo se. Dokingova tehnologija za razminiranje, te stručnjaci već su prisutni u Ukrajini. Ako se ne varam, do sada ste razminirali više od 11 milijuna metara četvornih. Kada je Doking stigao u Ukrajinu i s kakvim namjenskim robotima? Evo, primjerice, koliko ste minsko-eksplozivnih naprava do sada neutralizirali? Pa ovako, Doking je od samog početka, zapravo od početka sveobuhvatne invazije Rusije na Ukrajinu, prisutan u Ukrajini i do sada smo isporučili 45 sustava za razminiranje raznih kategorija. Taj broj će rasti, no međutim ono što je važno reći da smo očistili, tako je, oko 12 milijuna kvadratnih metara, ali isto tako smo uništili 5600 neeksplodiranih ubojnih sredstava i mina. Ono što je važno reći u tom kontekstu je da nismo imali do sada niti jedan incident ili akcident vezano za djelovanje ljudi nakon naših strojeva. To je od posebne važnosti istaknuti. Suradnja na polju razminiranja s Ukrajinom se nastavlja. U tu zemlju stižu i novi robotski sustavi za razminiranje. Tako je, možemo s ponosom reći da ćemo do kraja 2024. godine isporučiti ukupno 67 sustava koji će biti operativni i biti isporučeni krajnjim korisnicima pri Ministarstvu obrane, Ministarstvu unutrašnjih poslova, u ovom slučaju State Emergency Services of Ukraine, NGO-ima i zbrojnim silama. Gospodine Pešiću, za uspješno razminiranje, što podrazumijeva naravno i maksimalnu sigurnost pirotehničara, nužna je i obuka. Na koji tu način Doking djeluje u Ukrajini? Tako je, Doking je do sada, zapravo do kraja 2024. godine će obučiti 200-tinjak specijalista koji će biti obučeni za rukovanje i održavanje naših robotskih sustava. No ja bih napomenuo tu da je zapravo širi kontekst važniji i da Republika Hrvatska u okviru bilateralnog sporazuma o protuminskom djelovanju sa Ukrajinom može prenositi znanje, ekspertizu, pa ujedno i ovaj dio tehnički koji Doking isporučuje. Tako da na čelu sa HCR-om, CTR-om, ravnateljstvom civilne zaštite, Doking može napraviti jedan sveobuhvatni pristup. Mm-hmm. Doking zajedno u suradnji sa institucijama može napraviti jedan sveobuhvatni paket pomoći koji možemo pružiti. Tijekom jučerašnjeg posjeta vladinog izaslanstva Ukrajini, u Kijevu je otvoren i Dokingov ured. Što će njegovo otvaranje značiti za daljnju suradnju na poslovima razminiranja? Tako je, da, imali smo privilegiju otvoriti ovdje ured. Prvenstveno zahvalio bi uredu vlade, posebno premijeru Plenkoviću i prvoj potpredsjednici vlade gospođi Sviridenko na podršci, ovoj važnoj podršci u ovom iskoraku strateškom za Doking. Ono što je tu važno za napomenuti da je Dokingov ured u Kijevu zapravo kroz intenziviranje odnosa sa krajnjim korisnicima želi proširiti opseg suradnje, ne samo u području razminiranja, jer Dokingov portfelj je puno širi. Znači, imamo i sustave za protupožarstvo, sustave za zaštitu kritične infrastrukture, protuterorizam i tako dalje. Robotski sustavi u Dokingovom portfelju imaju puno širu aplikaciju i svakako želimo intenzivirati odnose s krajnjim korisnicima s ciljem pružanja maksimalnih aplikacija koje ovi krajnji korisnici ovdje trebaju. Gospodine Pešiću, hvala vam puno na ovom uistinu informativnom uključenju iz Kijeva. Hvala vam. Ministre, evo, htjeli ste se nadovezati prije uključenja iz Kijeva? Htio sam baš evo, još nadodati kako je upravo Doking postao svjetski brend i kako se vrlo kvalitetno promovira. Upravo nedavno, prije nekoliko dana, na Globseku u Pragu su donirali vozilo MV4 u prisustvu ministra, dakle Ukrajine, u prisustvu ministra Anušića. Ali htio bih reći da je Hrvatska već
premašila, dakle, 300 milijuna eura smo mi donirali ukupno, što vojne, humanitarne, financijske i tako dalje, pomoći u Ukrajini. I mi smo sada, po istraživanju Kilova instituta, na 14. mjestu ukupne pomoći u postotku BDP-a, na 13. mjestu vojne pomoći, a na 3. mjestu u humanitarnoj pomoći. To vam sve govori o tome da smo mi, znači, po broju stanovnika, po veličini države, doista u svjetskom vrhu. Gospodine Bandov, posjet vladinog izaslanstva Kijevu i sastanak Krimske platforme, eto, događa se upravo u vrijeme kada se nagađa da će Sjedinjene Američke Države dozvoliti Ukrajini da s dalekometnim projektilima napada u dubinu Rusije. Je li tako što izgledno? O čemu zapravo u konačnici ovisi takva odluka? Znači, u ovom momentu to je stvarno nagađanje i nismo sigurni u kojem smjeru ide, ali već čim se o tome raspravlja, očigledno postoje neke naznake da će se ići u tom smjeru. Moramo podsjetiti da kada se dogodila eskalacija, kada je Rusija napala Ukrajinu, da je cijeli niz država odmah rekao mi ćemo tehnički, mi ćemo humanitarno, ali vojno, jako malo je bilo država koje su rekle mi bi i vojno mogle pomoći. I onda korak po korak vidimo da te neke crte, te neke crvene linije koje su se ranije povlačile, sve se brišu i idu dalje i dalje. Ono što je ključno, što god da se bude dogodilo, a ide u tom smjeru, ono što je bitno, nama treba mir, to će biti samo dodatna eskalacija. Ono što je ključno, to je ako se to bude dogodilo, da li će to na neki način okuražiti Ruse u Rusiji da se uprotive stvarno ratu u Ukrajini. To je ključno pitanje i vjerojatno to je cilj. Znači, nije cilj da se okupira Rusija, nije cilj, nego je na neki način da se Ruse na neki način potakne kao građane, potakne da se usprotive ratu i da budu više za mir. Ali mir i u Rusiji, dobro, naravno mir kad kažete usprotiv ratu, to znači usprotiviti se Putinu koji je već najavio, odnosno je kazao ako Sjedinjene Američke Države dopuste Ukrajini, dakle, bacanje tih dalekometnih projektila u srce Rusije, da će to značiti početak Trećeg svjetskog rata, da će to značiti da su zapravo zemlje članice NATO-a ušli u izravan sukob s Rusijom. A gdje to vodi? Dobro, lagano. Lagano. Znači, još smo jako daleko... Zeckanje riječima, onako... Gledajte, svaki rat u kojem mi trenutno razgovaramo, sad govorim danas o Ukrajini, ali možemo ga razgovarati o nekim drugim ratovima, svi su oni informacijski ratovi. I ovakve puštanje balončića u konačnici na neki način jesu neke indirektne prijetnje. Neupitno da se može i vojno i strateški, ja sam čovjek unutar diplomacije i ne bi sad ulazio u vojno-strateška promatranja, ali ono što je zapravo sigurno bitno, neupitno da vi možete sa određenim dalekometnim oružjem uništavati i određene baze, aerodrome. Sad da ne ulazimo što sve to znači, ali još jedan puta, ključno bi bilo još jedan puta preokrenuti podršku miru i više da se ljudi u samoj Rusiji zagovara mir i da postane svijest da zapravo zagovaranje mira u Ukrajini jeste zagovaranje mira i u Rusiji. Evo, i u svijetu. Već smo tijekom emisije, gospodine Trut, kazali da je Hrvatska zapravo pružila pomoć za otprilike 28.000 ukrajinskih izbjeglica. Brojne su ukrajinske izbjeglice i u drugim zemljama Europe. Oni svi dakako prate što se zapravo događa u Ukrajini, što se događa s Rusijom, čekaju rasplet događaja. Kakvu, evo na kraju samo, možete nam kazati, zaštitu konkretno je Hrvatska pružila tim ukrajinskim izbjeglicama koji se naravno žele vratiti? Znači, Hrvatska pruža njima i smještaj, pruža im zdravstvenu zaštitu, pruža im školsko, znači mogu se školovati djeca, pruža im prehranu, pruža im sve ono što im je potrebno za život, mogućnost zaposlenja isto tako, znači sve ono što im je potrebno za određen život. Jedan dio i njih izražava čak i želju i u ostanku u Republici Hrvatskoj. A već su mnogi, naučili jezik. Tako, i... mnogi, sličan je jezik, ali mnogi gledaju prema Ukrajini i povratku u Ukrajinu. Gospodo, i dalje pratimo situaciju u Ukrajini. Hvala vam puno što ste večeras bili gosti otvora. Hvala vama.
Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i laka vam noć.